Zdravo svima! Dobrodošli na moj kanal i u moju baštu. Danas ćemo vam pokazati odličan način kako da se riješite mrava i sličnih kukaca. Jednostavno, brzo i efikasno. A kako bi prvi vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Iako mravi mogu biti korisni jer pomažu u razgradnji organske materije i održavanju plodnosti tla, mravi mogu biti neugodni i invazivni kada preplave domove i vrtove, oštećujući strukture i hraneći se hranom koja nije namijenjena njima. Također, neke vrste mrava mogu ujesti ljude i životinje, uzrokujući nelagodu i alergijske reakcije. Ovo sredstvo ćete napraviti i vrlo jednostavno. U 3 decilitra vruće vode dodajte kašiku borne kiseline koja privlači mrave, ali izaziva iritaciju njihovog osjetljivog tijela i uzrokuje oštećenje njihovog vanjskog sloja. Mravi koji dolaze u dodir s bornom kiselinom mogu je unijeti u svoje mravinjake i otjerati druge mrave. Zatim dodajte 2 kašike šećera i dobro promiješajte. Izrežite koru od banane na najmanje komadiće i stavite ih u otopinu koju ste napravili. Neka se namače par sati ili preko noći. Komadiće banane, odnosno mamac, postavite oko ulaza u mravinjak. Također tekućinu možete staviti u malu posudicu pored mrava. Mravi će jesti mamac i odnijeti ga svojoj kraljici. Već kroz par sati kolonija mrava će nestati i vi ste se riješili velike štete. Dragi prijatelji, napišite nam u komentaru iz koje države nas gledate, lijepo je znati odakle nam najviše pregleda dolazi. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video i podijelite ga sa drugim baštovanjima. Pozdrav!